Dobro vam dan, poštovani gledatelji, na početku dnevnika Osječke televizije. Evo što izdvajamo. Na svečanoj sjednici u povodu Dana općine Bilje dodijeljena i priznanja zaslužnim stanovnicima i gostima ove baranjske općine. U povodu 32. godišnjice osnivanja Zbora narodne garde preteče Hrvatske vojske položeni vijenci i promovirana knjiga pripadnika te postrojbe. Argentinac Amadeo Blanco na svom putu biciklom od Švicarske do Argentine odmor potražio u Kopačevu gdje ga je zatekla naša ekipa. Općina Bilje svoj dan povratka obilježava bogatim višednevnim programom. Tako je u društvenom domu u Vardarcu održana i svečana sjednica općinskog vijeća na kojoj su između ostalog dodijeljena i priznanja zaslužnim stanovnicima i gostima ove baranjske općine. Jedna od jedinica lokalne samouprave na prostoru Osječko-baranjske županije koja se najbrže ili najviše razvija, svakako je općina Bilje koja je s južne strane omeđena rijekom Dravom, koja Baranju na tom području odvaja od Slavonije, a s istočne strane omeđene rijekom Dunavom. Svečanoj sjednici općinskog vijeća Bilja prisustvovali su čelnici Osječko-baranjske županije te prijateljskih općina Pitomače i Polače. Svaki puta kad dođemo do dana općine i kad rezimiramo što smo učinili za godinu dana, uglavnom se svi uvijek baratamo činjenicama, nekim projektima i volimo se time hvaliti. Ono što smo mi od samog početka našeg puta i odgovornosti za vođenje općine preuzeli, to je 2013. godine, zaista smo se opredijelili da su nam djeca i ljudi u fokusu. S obzirom na ova vrlo izazovna vremena koja su evo iza nas, na sreću, ali i ove silne inflacije i svega toga, naravno da je prvo ono o čemu smo razmišljali sačuvati apsolutno sva stečena prava i sve ono što smo do sada osigurali našim stanovnicima od djece, predškolskog odgoja, obrazovanja, osnovnoškolskog, srednjoškolskog, visokog obrazovanja, umirovljenika, ljudi u potrebi, i to je ono na što smo stavili fokus. Čestitat ćemo danas svim stanovnicima općine Bilje njihov dan, dakle dan općine Bilje, i dobro ste rekli, evo, županija prati i općinu Bilje u svim njezinim projektima u zadnje 2,5 godine, negdje oko 800 tisuća eura sufinancirano različite projekte od obrazovanja, turizma, kulture, sporta itd. i činit ćemo to naravno i u budućnosti. Posebice je proteklih nekoliko godina područje općine Bilje veliko gradilište u koje se puno ulaže u lokalnu infrastrukturu. Ovo što danas vidimo u općini Bilje, koja je do prije samo 6-7 godina bila jedna zaista skrivena i tiha destinacija, upornim trudom, radom i zalaganjem i načelnika općine i svih njegovih suradnika, danas imamo jednu prekrasnu općinu u koju ljudi iz cijele Hrvatske vole doći, bilo na vikend, produženi vikend, izlet, godišnji odmor itd. što je evo zaista još jedan dokaz da se upornim radom i trudom mogu učiniti velike stvari. Jer često puta pričamo o komunalnoj infrastrukturi, hvalimo se, ali ništa nam to ne vrijedi ako nema tko hodati po toj infrastrukturi i koristiti ju. Zbog toga smo se zato opredijelili. Uz to sve što smo sačuvali, kažem, apsolutno zadržali sva stečena prava, ulagali smo apsolutno puno novaca i u predškolski odgoj, osnovno obrazovanje, zadržali produženi boravak koji imamo i dalje. Bili smo unazad nekoliko godina jedina općina Osječko-baranjske županije koja je to imala. Nastavili smo s tim. Najniže cijene dječjeg vrtića smo zadržali zasigurno. Nismo ih mijenjali unazad 6 godina, sigurno, unatoč svim izazovima. Ulagali smo u komunalnu infrastrukturu od nogostupa, cesta, svega onog ostalog, uredili unutrašnjost Doma kulture i osigurali adekvatan prostor za rad naših udruga. Posebice tu želim naglasiti udrugu Maticu umirovljenika općine Bilje, kojima smo osigurali jedan kvalitetniji, puno primjereniji prostor za njihovo druženje. Osnovni godišnji proračun višestruko je povećan apliciranjem prema raspoloživim nacionalnim i europskim fondovima. Projektirali smo puno toga, smo pripremali projektne dokumentacije od nastavka biciklističkih staza, doma kulture, energetske obnove, sportske dvorane, što je, evo, nije nebitno, 3 milijuna eura vrijedan projekt sportske dvorane koje smo prijavili. Završena je projektna dokumentacija za dvorac Eugena Savojskog, parkiralište koje se nalazi u sklopu tog dvorca. Tako da puno toga. Zadovoljan sam ono što želim, evo, zaista, i mislim da imam tu obvezu. Ovo nisu rezultati moga rada, ovo su rezultati našeg rada. Općina Bilje sa svojih gotovo 5000 stanovnika postaje sve poželjnije mjesto za življenje svih žitelja istočne Hrvatske. Negdje oko 1.300.000 do 1.500.000 eura koji mi zaista veliki multipliciramo, u konačnici on na kraju dođe do 4, 5
i više miliona eura, tako da zavisno od projekata koje realiziramo, jer bitno je da ovaj naš izvorni dio koristimo. Ono što smo zaista uspjeli učiniti, da smo očuvali općinu, kažem, unatoč izuzetno teškim vremenima, stabilnom, likvidnom, i mi uvijek imamo sredstava na, u svom proračunu i na stavci da možemo sufinancirati sve projekte koje realiziramo. Obilježena je i 32. godišnjica osnivanja Zbora narodne garde preteče Hrvatske vojske. Osječko-baranjski župan Ivan Anušić iz zaslanstva općine Antunovac te Hrvatske vojske, policije i obitelji za 68 poginulih i nestalih hrvatskih branitelja iz Antunovca položili su vijence i upalili svijeće ispred spomena obilježja. Tuga, ponos i vječno sjećanje na 68 poginulih i nestalih hrvatskih branitelja i civila u obrani Antunovca, koji je braneći ovo područje obranio i grad Osijek, ključnu točku za obranu cijele istočne samostalne Hrvatske. Na današnji dan smo i službeno oformili Antunovačku satniju, započeli sa organiziranim sustavom obrane Antunovca, mada Antunovac se brani još u mjesecu veljači 1991. godine, započeo sa prvim stražama, ali onda smo biti organizirano, kao što sam rekao, započeli, imali smo svoj sustav zapovijedanja, svoj sustav odgovornosti, svoj sustav logistike i svega onoga što je, i onda sve ostalo nakon toga je naravno povijest. Kao i svaka obljetnica u općini Antunovac, treba se dostojno obilježiti i svakako se sjetiti svih onih ljudi koji su zapravo dali žrtvu za sve ovo dana što mi uživamo. Ovo je jedan od tih dana kada se prisjećamo njih, prvenstveno njih koji su tu bili najzaslužniji za ovo, a sve ovo ostalo općina Antunovac zaista gleda i potpomaže braniteljsku populaciju i da im omogućimo sve ono što zapravo je potrebno da bi mogli i dalje sudjelovati. Meni je drago zaista što se oni i nađu u ovakve dane, što se okupe, i zaista je to sad već postaje nakon svih ovih godina jedna malobrana skupina i zaista ih je lijepo vidjeti nakon toliko godina. Reću vam jednu maksimu koju je rekao tada Franjo Pejić. Bio je zapovjednik tada do dolaska Gorišnjaka, zapovjednik Zbora narodne garde na ovom prostoru, osnivač. I kad smo mi govorili negdje u 8. mjesecu, kad je 12. mehanizirana izvlačila svoje snage i postavljala ispred nas, da mi ne možemo biti na Orlovnjaku, nemamo snaga, vidite, nas su tenkovi. Kaže, on je rekao ovako, 3 dana na Orlovnjaku, ovaj jedan dan na Orlovnjaku je 3 dana gradu da se spremi za obranu. Crta Orlovnjak, Antunovac, brana se 203 dana. Pa to pomnožite koliko je gradu bilo ostalo vremena da se spremi. Da li se spremi ili nije, a to ćemo vidjeti. Znači, sve što se radilo na ovoj crti, od Orlovnjaka, Seleša, Antunovca, Ivanovca i Laslova, sprečavalo je i davalo vremenu gradu da se spremi. Povodom obilježavanja obljetnice osnivanja Zbora narodne garde na prostoru općine Antunovac, župan Osječko-baranjski te izaslanstva općine te Hrvatske vojske, policije i obitelji poginulih položili su vijence, upalili svijeće ispred spomena obilježja za sve poginule i nestale hrvatske branitelje i civile s ovog područja. Borbe koje su se vodile na južnom dijelu grada Osijeka, biti čuvao se južni prilaz gradu Osijeku, i Laslovo, i Ernestinovo, Ivanovac, i mi, naravno i Tenje, i uspjeli smo sačuvati prvenstveno grad Osijek, što je bio i cilj. Nažalost, i Antunovac, i Tenje, i Laslovo, i Ernestinovo su bili okupirani skoro 6 punih godina do mirne reintegracije. Danas se osjećamo se prvenstveno svih tih ljudi i svih nas koji smo tada bili i oni koji su nam dolazili pomagati. Tu bi svakako nas spomenuo dragovoljce iz Pregrade koji su došli iz Zagorja, iz Hrvatskog Zagorja. Dragovoljci koji su se skupili, došli su, bili su praktički od početka agresije, skroz do kraja su bili ovdje u Antunovcu. Naravno, nekoliko njih je izgubilo živote, nažalost, braneći Slavoniju. Nakon polaganja vijenaca i paljenja svijeća, održana je u Hrvatskom domu Antunovcu svečana skupština Udruge hrvatskih branitelja Antunovca, na kojoj su i dodijeljena posebna priznanja svim zaslužnim braniteljima iz ove općine. A istim je povodom održana i promocija knjige u Osječkom kulturnom centru. Riječ je o knjizi Antunovac 1991-92 autora Stjepana Šerića, pripadnika te slavne postrojbe koja je, čuvajući svoj Antunovac, ujedno obranila i grad Osijek. Prepuna emocija, motivacije i želje za očuvanjem tekovina Domovinskog rata i samostalne nam Republike Hrvatske bila je promocija knjige Stjepana Šerića pod nazivom Antunovac 1991-1992. Baš tako kako su se i hrvatski branitelji tih ranih 90-ih časno i ponosno odnosili prema svojoj tek osamostaljenoj i suverenoj domovini. Ovu knjigu sam stvarao 30 godina. Skupljao dokumente, slagivao je svojim. I onda sam
nakon 32 godine donio odluku da je objavim. Zašto ne prije? Zašto ne poslije? Smatram da je sada vrijeme da, dok su živi akteri događanja, da daju svoja svjedočenja, potvrđuju navedene činjenice i iskažu svoja osjećanja. Zašto? Drugo pitanje, jer narod koji ne poznaje svoju povijest, nije napisao, ne može živjeti u sadašnjosti, nema budućnosti. Knjiga Antunovac 1991-1992. Ključna točka južna obrana grada Osijeka je važna iz nekoliko razloga. Prvi razlog, to je najsvježija knjiga o Domovinskom ratu i dao bih ruku u vatru da je u ovom trenutku najbolja, najbolje organizirana, sa najvećim brojem činjenica, najbolje dokumentirana, kako je rekao, ratna kronologija jednog malog mjesta u Hrvatskoj. Drugi razlog zašto je važna, zato što je važan Antunovac. Antunovac je zapravo kupio vrijeme za obranu Osijeka, jel? Ova knjiga je nastajala ili zapravo sazrijevala punih 30 godina, jer je bilo potrebno prikupiti mnoge dokumente, naglasio je autor Stjepan Šerić. Dodao je kako je nakon 32 godine odlučio objaviti knjigu jer je ovo pravo vrijeme, dok je žive još većina sudionika koji također mogu iskazati svoje dojmove i osjećanja. Domovinski rat u cjelini nisu dobile velike generalske odluke, mudri oficiri, već samo inicijativa malih zapovjednika, Borovu selu, u Dalju, ne znam, u Laslovu, na Turnju, Antunovcu, u Tenju. I to je pokazalo koliko volja, želja za borbom, za svoju kuću, i to možemo provjeriti kroz povijest. Jel? Prije svega, drago mi je da je autor knjige zapovjednik u tadašnje vrijeme obrane Antunovca, i evo, svaki puta kažemo da je dobro kada i hrvatski branitelji pišu o onome što se dogodilo iz više razloga. Prije svega da se nikada ne zaboravi, drugo da znamo jasno tko nas je napao, tko je ubijao i u čije ime, i na kraju krajeva, kako je sam autor nam rekao, dio knjige je posvetio obrani, odnosno taktici i napada neprijatelja i našoj obrani. Mi u ono vrijeme, naravno da nismo puno kao obični vojnici razmišljali na koji način je razrađena taktika i okupatora, ali isto tako i taktika obrane i Antunovca i Osijeka i Slavonije. Narod koji ne poznaje svoju povijest ne može živjeti u sadašnjosti i nema budućnosti, istaknuo je autor Stjepan Šerić. Knjiga Antunovac 1991-1992 želi pokazati i dokazati kako Domovinski rat nisu bile velike generalske odluke, nego djelovanje takozvanih malih, a velikih ljudi. Dječje kazalište od nultog izdanja Osječkog ljeta kulture doprinosi svojim premijernim naslovom programu. Srećom, ta je tradicija nastavljena i ove godine. Naviknuli su nas da pomiču granice i uvijek iznenade nečim novim, a tako je bilo i ovoga puta. U Osijek su nam doveli kazalište Sjena. U najavi predstave Tajni vrt prije neki dan rekli smo kako je dječje kazalište kao svoj doprinos Osječkom ljetu kulture ponovno pomaknulo granice. Kada vas iznenadi kazališna kuća za koju ste naviknuli da neprestano donosi nešto novo, znači da je ljestvica doista podignuta prilično visoko. No jedno je sigurno, u ansambl dječjeg kazališta poznavatelji njihova rada nisu nimalo sumnjali. A konačnim ishodom zadovoljen je i redatelj koji je pojam u svijetu kazališta Sjena. Abbiamo fatto tutto, abbiamo creduto. Da, oni su bili u potpunosti spremni za ovo, ali tek kada se dođe u kontakt sa publikom, kada mogu vidjeti kako publika reagira, tek tada zapravo mogu ostiti do kraja ono što su napravili, i činimo se da je i reakcija odrasli kao i djece izvrsna, tako da su jako sretni zbog toga. Teška je tema koju je Monteki izabrao, koja progovara o otuđenosti, usamljenosti i depresiji već u dječjoj dobi, ali i važnosti vraćanju prirodi i ponovnom povezivanju s njom. Nažalost, nemam još svoj tajni vrt, ali definitivno bih željela imati, tako da dok živim u stanu imam male teglice vrta i male biljke, ali mislim da kroz ovu predstavu što smo svi mogli naučiti i vidjeti da je stvarno dovoljno, živimo u tako prekrasnom gradu s toliko zelenih površina, stvarno je dovoljno izaći iz kuće i izaći, znači, u bilo koji kutak Osijeka. Zapravo mi imamo svako svoj tajni vrt, tako da
svi ga imamo. I oni koji nemaju možda svoj privatni vrt, zapravo živimo u gradu koji je sam po sebi tajni vrt. Kaže tekst u jednom trenutku, nisi ti jedini sam na svijetu. Mm-hmm. Da, kaže, nisi jedini sam na svijetu, ali samo što to Colin, dječak taj, tad u tom trenutku ne shvaća. On je jednostavno izgubljeno dijete, mislim, ne izgubljen, kao da se izgubio, da se razumijemo za gledatelje koji nisu gledali predstavu, ali izgubljen u svojoj boli, u svojoj depresiji, u gubicima koje ima u životu i jednostavno mu treba netko da se ponovno pronađe. Ova vrsta teatra bila je velik izazov za čitav ansambl, no posebno za glumce. Zaista nešto novo u našem kazalištu, drugačije. Bilo je tu i prije nekakih izleta u kazalište Sjena, ali nikad nismo imali baš čitavu predstavu da je tako napravljena, tako da moram reći da je vrlo bilo izazovno raditi takav princip teatra i mogu reći da sam zadovoljan rezultatom koji smo napravili. Mislim da je sve vrlo vizualno dojmljivo, animacijski precizno, kao i mislim da je zapravo svako napravio jako dobar posao, od glazbe do scene, do lutaka, režije, dramaturgije, sve skupa mislim da smo jako lijepo upakirali, ali da je bilo izazovno, bilo je izazovno. Četvero glumaca na sceni barata sa 40 lutaka. Ivana Bukićević kaže, vrlo zahtjevno, a vrlo jednostavno. Jednostavno je ono kako ona izgleda, to je plošna lutkica koja ima malo plastike i štap, rekli biste na prvu, ali zahtjevno je kroz samo nekoliko pokreta, kao što vidite, ja imam ovdje pokret glave, ruku i nešto malo tijela, iskazati nekakvu emociju i sve što se toj Meri mota po glavi u tom momentu, pokazati nekakvu točnu situaciju i emociju sa samo tim ograničenim pokretima koje nam je ipak u tom ograničenom smislu proširio i omogućio na prekrasan način Gabriela Đenova. Što na kraju reći, no čestitati izvrsnom dječjem kazalištu Branka Mihaljevića. Argentinac Amadeo Blanco već duži niz godina živio i radio u Švicarskoj, a prije nekoliko tjedana dao je otkaz i krenuo na pustolovinu života. U sljedeće 2 godine biciklom planira prijeći put od Švicarske do svoje domovine Argentine. U Hrvatskoj se zadržao samo 1 dan, a prijeko potreban kratki predah potražio je u Kopačevu gdje ga je zatekla naša ekipa. Argentinac Amadeo Blanco posljednjih godina je radio kao ekonomski službenik u velikom švicarskom poduzeću. Otpremnice, dopremnice i slični papiri su mu već došli preko glave i odlučio je dati otkaz. Živim duže vrijeme u Švicarskoj. Želim se malo maknuti od užurbanog načina života. Stalno smo u nekoj žurbi, stalno nešto treba napraviti. Ali ne želim više tako živjeti, želim biciklom otići kući u svoju domovinu. I tako je krenuo na pustolovinu života. U sljedeće 2 godine biciklom planira prijeći put od Švicarske do svoje domovine, Argentine. Na putu je sreo i neke istomišljenike. Imam 1 godinu slobodno, idem u Aziju. Iza njih su mnogi pređeni kilometri. U Hrvatskoj se ekipa zadržala pak samo 1 dan, a prijeko potreban kratki predah potražili su u Kopačevu. Zasad je super, ima dosta komaraca, ali to je priroda. Hrvati su vrlo ljubazni. Nije niti da su oni nešto zahtjevni, što više, ne bi se onda nikad ni upustili u ovakvu pustolovinu za koju bi na prvu pomislili da je potreban veliki novac. Zapravo ne toliko koliko bi mislili ako ste spremni spavati u šatoru. Najveći trošak je hrana. Kad smo kod hrane, pitali smo ih znaju li što od tipične hrane za ove krajeve. Croatian food. Pleskavica. I don't know any yet. I'm... You know? Of course, ćevape. Ostatak ekipe ovom prilikom nije stigao probati ćevape. Žurili su. Sljedeća destinacija bio je Novi Sad. U nedjelju će diljem Hrvatske biti sunčano, vedro i vruće, u dijelovima zemlje i vrlo vruće. Diljem zemlje puhaće slab jugozapadni i zapadni vjetar. Jutarnje temperature zraka kretaće se od 17 do 21 stupnja, a najviše dnevne između 33 i 37, samo u Gorju malo niže. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u Dnevniku. Hvala vam lijepa na gledanju i ugodan ostatak dana. Doviđenja.